obznanjujem da sam, nakon što sam prije mjesec dana postao vanstranačka ličnost, od danas i samostalni narodni poslanik. Obrazlažući odluku, dr. Fehratović kaže: ne mogu da prihvatim da one politike protiv kojih smo ili zbog kojih smo i osnovali stranku Pravde i pomirenja, bez toga da dožive bilo kakvu unutarnju lustraciju, postanu partneri, da doživimo amneziju nakon 30 godina destruktivnog djelovanja SDA Sandžaka i da ta stranka bude strateški partner SPP-a. O budućem djelovanju kaže: ovo znači da se na sasvim drugčiji način postavljam i prema svemu onome što smo do sada imali kao političku platformu i da ću debelo promisliti o tome kako i na koji način ću se postaviti prema stvarima koje se tiču cjelokupnog društva u našoj državi i blagovremeno dizati alarm gdje god osjetim da bi možda mogao neko da ide u pravcu toga da nanese bilo kakvu štetu mom narodu. Podsjeća da je u Narodnu skupštinu došao 2016. godine kao dio pokreta Rahmetli muftije Muamera Zukorlića, utemeljen na borbi za bošnjački narod, ali i sve druge narode u državi.